Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Dobrodošli u naš novi video. Danas je 17. sjećanj i Sveti Anton je opat. A reći ćemo danas nešto o njemu. Sveti Anton pustinjak ili Sveti Anton opat, Sveti Anton veliki, kako ga još nazivaju, rođen je u Herakleopolisu Magna oko 251. a umro je u Monte Kolzimu 17. sjećanja 356. godine. Svetac je u istočnoj i zapadnoj crkvi. Svoj život posvetio pustinjačkom načinu života. Smatra ga se ocem isposništva, često ga se prikazuje sa zvoncem u ruci, koje označava svećevu sposobnost istjerivanja zlih duhova. Zaštitnik je uzgoja svinja i ostale stoke. Svinja koja predstavlja demone, požuda i proždrljivost, često prati Svetog Antuna opata i znak je njegove pobjede nad grijehom i niskim strastima poput proždrljivosti. Mladi život. Rođen je u bogatoj obitelji u selu Komas, blizu Herakleje, u gornjem Egiptu, gdje je odrastao u blagostanju. Kad je navršio 18 godina, roditelji mu umiru, te je kao najstariji bio dužan preuzeti upravljanje kućanstvom i uzdržavanje maloljetne sestre. Ipak, odlučio se napustiti svjetovno. U toj su ga odluci učvrstile riječi Svetog pisma. Hoćeš li biti savršen? Idi prodaj što imaš i podaj siromasima, pa ćeš imati blago na nebu. Anton je zahvaćen Duhom Svetim, doslovno shvatio i na sebe primijenio ono što je u crkvi čuo. Razdijelio je svoj posjed mještanima, oko 300 jutara plodne zemlje, manji dio je zadržao za sebe i za svoju sestru. Ali to nije dugo trajalo, jer je sljedećom prilikom u crkvi čuo riječi: ne brinite se za sutra, pa je i ono malo razdijelio, a sestru povjerio pobožnim djevicama. Pridružio se nekom mestarcu koji je živio asketski od svoje mladosti. Pod njegovim nadzorom učio je moliti i raditi. Dva temeljne elementa na kojima se gradio asketski, kasnije monaški život. Na putu Antonova duhovnog rasta ubrzo su se ispriječile mnoge prepreke, to jest đavolska napastovanja. Stari smutljivac Sotona pobuđivao je u mladome asketi sjećanja i nostalgiju prema roditeljskom domu, prema sestri, odbačenom bogatstvu, ugodnu životu koji se sastojao od dobre hrane i lagodnih tjelesnih provoda. Anton je na te nasrtaje odgovorio još većim postovima i molitvom. Hranio se samo jednom dnevno, i to kruhom, vodom i solju. Sljedećih je 15. godina proveo proučavajući učenja raznih pustinjaka i asketa koji su bili posvuda raspršeni. Žeđajući za duhovnim rastom, nastavio je živjeti u blizini rodnoga grada i bavio se fizičkim radom kako bi zaradio za vlastite potrebe, a od preostalog mogao dati sirotinji. Premda se svega odrekao i posvetio siromaštvu, samo odricanju i stezi, te mu je ugled znatno porastao, Anton je nastavio stremiti za još potpunijim predanjem životu vjere i molitve. Neko je vrijeme bio zatvoren u grobnici, a prijatelj bi mu donosio samo ono najnužnije. Iskušenja. Živa predaja prenosi kako su ga u napuštenoj grobnici ubrzo snašle strahovite kušnje, koje su ga fizički izmučile i pretukle, ali ga nisu dotukle. Prijatelj koji je brinuo o njemu, kad ga je našao u grobnici gdje leži bez svijesti,
odnio ga je u crkvu. Ljudi iz okolice čuvali su mu stražu. Usred noći Anton se osvijestio i ugledao pozaspale prijatelje oko sebe. Jedino je njegov vjerni prijatelj ostao budan uz njega. Anton ga je usrdno molio da ga odnese natrag i zaključa još jednom u grobnicu. I tako vrati njegovim kušnjama. Nemoćan da ustane i moli, ležao je bespomoćno, dok je grobnica sva podrhtavala od utvara i divljih životinja. Pred Antonovim očima pojavljivali su se lavovi, bikovi, zmije, škorpioni i silovito ga napadali. Anton je ostao miran. Na njihovo navaljivanje samo bi im dobacio. Kad biste bili jaki, bio bi dovoljan samo jedan od vas. Uskoro nakon toga grobnica se iz temelja protresla. Ponovno je utihnula. Demoni i zvijeri zbunjeni su se povukli i nestali. Bol u tijelu je prestala. Otvorio se krov i grobnicu je obasjalo svjetlo. Svjestan da ima viđenje, Anton je osjetio svoje mirno disanje i upitao: gdje si bio? Zašto se nisi pojavio u početku i zaustavio moje nemire? Kristov glas mu odgovori: bio sam ovdje, Antone, ali čekao sam i promatrao tvoju borbu. Sada, budući da si ustrajao i nisi podlegao, bit ću zauvijek tvoj pomoćnik. Nakon te pobjede, Božji ugodnik Antun krenuo je u pustinju i naselio se u blizini Pispira, u nekoj napuštenoj utvrdi u kojoj se nalazio izvor vode. Bilo mu je tada oko 35 godina. Zloduh koji je prebivao u toj ruševini nastao ga je protjerati. Odlazi iz našeg kraljestva. Što radiš ovdje u pustinji? Zasigurno nećeš izdržati naše navaljivanje. Prestrašeni Antonovi posjetitelji, koji su mogli čuti buku i neobične zvukove, odjednom bi primijetili da nad njima prebiva smiren molitveni glas na koji bi zamuknula buka. Pogani me okružiše, imenom i gospodnjim uništih. U toj tvrđavi Anton je živio 20 godina, a oko tvrđave je sve više rastao broj onih koji su bili zadivljeni njegovim načinom života. Od tih znatiželjnika i zanesenjaka nastali su prvi samostani po okolnim brežuljcima. Za Antona je to značilo novu aktivnost. Tako je nakon 20 godina zatvoreničkog života i 54 godine života izišao iz svoje utvrde. Sveti Anton je govorio i o svojoj borbi s mislima, o beskorisnom napuštanju bogatstva i svijeta, a posebno o sestri bez podrške, skrbi i utjehe. Često nije spavao po čitavu noć. Ovakve misli sladavao je vjerom da je sve ostavljeno ništavno u usporedbi s beskonačnim blaženstvom koje Bog daje po Duhu Svetom. Što je prenosio i učenicima govorio: ako dakle cijela zemlja ne vrijedi onoliko koliko vrijedi nebo, onda se ni onaj koji se odrekao nekoliko jutara zemlje, pa makar i je ostavio kuću i mnogo novaca, upravo kao da nije ništa ostavio, ne smije hvaliti niti postati nemaran. Stjecanje novca i uživanje u njemu smatraj kratkotrajnom maštarijom, jer kakva je korist stjecati ono što se ne može ponijeti u duhu? Nije li bolje stjecati ono što možemo ponijeti sa sobom? Pravednost, mudrost, hrabrost, prosuđivanje, ljubav i vjeru. Posljednje godine života. Osjetivši da mu se bliži smrt, sveti Anton Pustinjak naredi svojim učenicima
da kad se to dogodi njegove zemaljske ostatke polože u neobilježen grob. Prezirući obožavanje relikvija, što je u to doba bilo uobičajeno, rekavši ako me ljubite i ako budete na mene mislili kao na svoga oca, nemojte dopustiti da se moje mrtvo tijelo prenese u Egipat, da ga oni ne bi možda čuvali u svojim kućama. Upravo sam zato došao na ovu goru i ovdje se zadržao. Poznato vam je kako sam takve uvijek prekoravao i nalagao im da prestanu s takvim običajima. Sahranite moje mrtvo tijelo i pokrijte ga zemljom. Neka osim vas dvojice nitko ne zna za mjesto gdje sam pokopan. A sada budite mi sinovi, živi i zdravi, jer Anton odlazi u vječnost i neće ga više biti među vama. Vjerojatno je govorio samo koptski jezik. Sam nije zapisivao ništa, vjerojatno zbog straha od taštine. Prikaz njegova života opisan je u dijelu Život svetog Antona Pustinjaka, svetog Atanazija. Opisuje osobnost čovjeka koji odricanjem od svjetovnog raste u svetosti i kao takav se pretvara u kršćanski uzor. Mnoge se njegove riječi mogu pronaći i u zbirci Život i izreke pustinskih otaca. Posljednje godine života proveo je u borbi za pravovjerje protiv Arijeva krivog učenja. Napokon je u miru preminuo godine 356. u dobi od 105 godina. Njegov su odlazak oplakali svi egipatski monasi. Sveti Anton je ostavio za sobom velik trag, najprije veličinom svoje svete i zrele osobnosti, a potom svojim duhovnim učenjem, koje nam prenosi životopis, njegove izreke i pisma, koja je preko svojih učenika upućivao monasima o veličini njegova značenja svjedoči iz goda i života oca Šenuta. Kada ga je nakon nekom zgodom učeniku pitao: Sveti oče, ima li na zemlji koji čovjek koji sliči blaženome Antonu? Šenuta mu je odgovorio: kad bi se ujedinili svi monasi našeg vremena, ne bi mu bili dorasli. Evo, dragi moji, to bi bilo to za ovaj video i za ovaj spomendan.